On je najbolji DJ, ma znaš kako miksa? A gdje miksa? U Zagrebu, na trgu, u hotelu Dubrovnik. Idemo! Posjetite Ledo slastičarnicu na Trgu bana Jelačića i na hladnoj ploči naručite spektakularan ledeni miks. Naš DJ zamiješat će okuse sladoleda s komadićima čokolade, keksa, lješnjaka ili voća. I sve to umiksati sa slasnim, voćnim ili čokoladnim preljevom. Najbolji sladoledni miks birate vi na našem ledenom mix pultu.